pčelarstvo u Federaciji BiH je pretrpilo nesagledive posljedice zbog prirodne nesreće koja se desila, a i zbog velikih padavina tamo gdje nije bila prirodna nesreća. Očekujem i pozivam općine i kantone, jer je to područje njihove nadležnosti, da značajnije potaknu i pokušaju sanirati posljedice koje su se desile, a mi na razini federacije ćemo isto pokušati osigurati određenu podršku kako bi pčelarstvo vratili barem u onu razinu koja je bila prije prirodne nesreće.